Zrinski iz Jurjevca kvalificirao se u Supersport prvu nogometnu ligu, a Samir Toplak sa svojom kustošijom ispao je u treći rang hrvatskog nogometa. Jednu tvrdu utakmicu gledali smo u Čepinu u Slavoniji. Niti jedni, niti drugi u prvom poluvremenu nisu stvorili puno prilika, zapravo niti u drugom dijelu, ali Zrinski je zabio taj jedan pogodak kojim je na kraju donio plasman u drugi rang hrvatskog nogometa. Što se tiče sastava, domaćini su krenuli sa ovih 11, dakle Stanić na golu, Krešić, Tadić, Čubel i Salapić u zadnjoj liniji, Jajalo, Horvat, Pejić, vezni red, na krilima Vrdoljak i Kuprešak i naprijed je krenuo Dabić. Treba napomenuti kako nije bilo Lozića zbog crvenog kartona koje je zaradio na kraju susreta, prvog susreta koji je Zrinski izgubio sa 2-1. Što se tiče sastava kustošije, Krkalić je krenuo na vratima, Klančira, Smoljo, Kozina i Oreć, zadnja linija, Tonon, Ivanković, Babić, vezni red, Dujmović, Grgić na krilima i Geljić se vratio nakon suspenzije također zbog crvenog kartona u prvih 11. Prvo poluvrijeme siromašno prilikama, otvorio je Babić udarcem nakon jednog dodavanja Grgića, Babić na kraju puca u blok. Tri minute kasnije, Grgić koji je bio u ulozi dodavača malo prije, sada je u ulozi pucača, puca pored gola vrlo slabo. U 44. minuti opet Grgić, jedan od aktera situacije, Grgić je ubacio, a Dujmović na kraju pucao preko gola i to je bilo to što se tiče prvog poluvremena. U nastavku pregled otvaramo u 54. minuti, Pejić iz slobodnjaka zabija fenomenalno, kirurški precizno za vodstvo Zrinskog iz Jurjevca. Desetak minuta kasnije, ponovno je isti igrač u prilici, ovoga puta nije tako precizan kao u 54. Kustošija se zapravo probudila tek u zadnjih 10 minuta, u 83. minuti gledamo ovu priliku Grgića, glavom preko gola odlazi lopta. A u 87. je pucao je i Vušković koji je ušao s klupe nakon ubačaja Klančira. Ovoga puta nije lopta završila u mreži. Otišlo je tik uz vratnicu i igrači Zrinskog iz Jurjevca mogli su proslaviti najveći uspjeh u povijesti kluba i plasman u Supersport prvu nogometnu ligu, a Kustošija je na kraju ispala u Supersport drugu nogometnu ligu. Kad sam došao u situaciji kako sam došao, svi su se čudili. Rekao sam igračima da sve dobro što naprave, sve njihovo, sve loše što će biti, uzet ću na sebe. Preuzimam potpunu odgovornost. Evo i to se dogodilo, Samir Toplak ispao iz lige. Nije uspio ispuniti cilj i definitivno sam najveći krivac. Jedino mi je krivo kad se to sve dogodi, kad je bilo sve najvažnije, mi smo bili sve lošiji, sve više uplašeniji i jednostavno kad trener želi više od igrača, onda je to takav spoj koji vodi kome indolentnosti. Jednostavno mi smo danas ni šansu napravili i nismo ni zaslužili. Utakmica tvrda, natjecateljska, ovo sve što ste vidjeli kod Zrinskoga, to je ekipa, ima kemiju, mi nemamo kemiju, jednostavno u ovom trenutku ti dođeš na zadnju utakmicu sa 9 juniora da te izvlače oni iz Govana, teško je sve to teško je izanalizirati sve to što se desilo, no još čestitam protivniku, ja ću se pokriti po ušima, izanalizirati sve, mada sve znam unaprijed šta je bilo, šta nije i to je to. Život ide dalje. Danas smo bili na Ovčari, vidjeli smo da se tragedije na nekom drugom mjestu događaju, da je sport samo jedna od segmenata života i nema tragedije u porazu ili spadanju. Idemo dalje, sutra je novi dan. Život može biti lijep. Ne znam što da vam rekao, nakon ovih silnih turbulencija u zadnjih 2-3 tjedna,
apsolutno zaslužena pobjeda. Vidjeli ste danas, ostali smo protivnika bez jedne izgledne šanse. Kapa do poda u ime cijelog stručnog stožera, znači svim dečkima na ovoj cijeloj sezoni. I isto tako čestitke ljudima koji su nam pružili podršku. I ne znam više šta bi vam rekao, presretan sam. Apsolutna čestitka svim igračima koji su bili u kadru Nogometnog kluba Zrinski iz Jurevca.